Hvala vam gospodine predsjedavajući, poštovani ministri, državni tajnici, kolegice i kolege, hrvatska javnosti. Evo danas imamo priliku raspravljati o utrošenom proračunskom novcu za potrebe unapređenja odnosa sa našim nacionalnim manjinama, sa našim sugrađanima koji imali smo priliku se i podsjetiti od naših kolegica i kolega. U Hrvatskoj živi preko 22 pripadnika, preko 22 nacionalne manjine i oni su, drago nam je to čuti od strane gospodina Bileka koji je to dobro elaborirao, ravnopravno zastupljeni na svim razinama vlasti i u svim dijelovima vlasti RH i čak i izvan protokola i preporuka Venecijanske komisije i preporuka Europske komisije, mi Hrvati u Hrvatskoj smo regulirali pitanje statusa i položaja naših nacionalnih manjina i Ustavnim zakonom i jedna smo od gotovo, zapravo nema ni jedna država u EU koja se tako odnosi prema svojim nacionalnim manjinama da u Saboru imamo tako veliki klub nacionalnih manjina i oni sudjeluju neuobičajeno u drugim europskim državama toga nema, u našem političkom društvenom životu u maksimalnom, dapače kod nas su i uvijek su posljednjih godina u vlasti i danas su u koaliciji sa vladajućima. Sve to skupa s te razine hrvatskom narodu može biti na ponos, čast i možemo zapravo reći da je svaki onaj koji kaže da su Hrvati genocidni narod prokleti gad, lažljivac, klevetnik. Dakle, mi Hrvati smo dobrodušni, mi Hrvati volimo svoje prijatelje, susjede, mi Hrvati smo solidarni, uvijek pružamo ruku, priskačemo u pomoć bez obzira koje kakve vjere, nacionalnosti, rase i kako. Međutim, kada krenemo unazad, ali ne daleko, kada krenemo u rani 90-ti, onda smo vidjeli zapravo, bez obzira što smo 50 godina razvijali u bivšoj državi SFRJ, bratstvo, jedinstvo i čuvali ga kao zjenicu oka svoga, ko nam je upravo zabio nož u leđa, dragi prijatelji. Pa naši susjedi, nažalost, u koje smo vjerovali, kojima smo stavljali u ruke i svoj život, imovinu u toj velikosrpskoj četničkoj agresiji potpognutoj snagama JNA tadašnje i to su strahovito veliki povijesni tereti gdje se ta velikosrpska ideja nije libila od svih 22 manjine u Hrvatskoj, jedna jedina je ona koja Hrvate nikako ne voli, koja i dan danas i nakon tih krvoprolića, nećemo ići u Drugi svjetski rat, zadržat ćemo se u Domovinskom ratu, koja je nakon tih krvoprolića gdje su Hrvati pretrpili zla, gdje su oni bili žrtva genocida, upravo te velikosrpske četničke ruke, dan danas nažalost kroz taj srpski svet, kroz tu ideologiju, kroz nažalost čak i kroz djelovanje Srpske pravoslavne crkve i dalje se zabija klin, nož u leđa, stvara nepovjerenje između normalnih Srba koji žive u Hrvatskoj, koji dijele svakodnevni kruh, svakodnevnu tegobu krize, sirotinje, neproduktivnosti, koji normalno također najvećem dijelu iseljava zajedno s Hrvatima iz Hrvatske, ali ne, mi imamo snage u Hrvatskoj sa tim velikosrpskim epitetom koji danas ne želi povjerenje, ne želi to jedno prijateljstvo između Hrvata i tih velikosrba, nego se uporno trudi da podgrijava, stvara, da ratne bubnjeve bubnja i nažalost čak naša služba sigurnosna SOA je prije godinu dvije imala potrebu javno reći ljudi u Hrvatskoj se budi četništvo. I to među mladim ljudima. Šta to znači? To znači da je ta ideja velikosrpstva, iako mi sve Hrvati dajemo iz proračuna, dajemo novce, dajemo razumijevanja, dajemo
dajemo. To su standardi, to bi trebalo biti normalno, jel? Znači, niko se tome ne opire, ali to nije dovoljno, dragi moji. Oni grizu ruke i dalje, to njima nije dosta. Čak, zašto nije dosta? Gospodin Bilek i svi, dragi naši kolegice i kolege, za ovom govornicom prije godinu dana predstavnik nacionalne manjine, srpske nacionalne manjine, gospodin Pupovac je grubo vrijeđao hrvatski narod, hrvatske branitelje, žrtve. On je ovdje rekao, Hrvati, vi ste izvršili etničko čišćenje, kako na urbanom, tako i na neurbanom području. Pa to je strašno. Jel to može neko podnijeti danas u Hrvatskoj? Nakon svih presuda, nakon svih zala. Pa onda je taj predstavnik, ja se neću sad s njim obračunavati, nema potrebe, nije to ni moj stil, niti ta razina, ali nije dobro za Hrvate, nije dobro slušati. Onda kažemo zašto se radikalizam buni, zašto govor mržnje postoji? Pa postoji zbog toga jer taj elementarni nacionalni osjećaj za pravednost kod hrvatskih ljudi, osobito žrtava velikosrpske agresije i branitelja, je u jednoj strašnoj frustraciji kad to čuje da se u Hrvatskom saboru tako razgovara. Pa nije normalno danas reći da predstavnik srpske nacionalne manjine, da mu je glavni grad u Beogradu. Pa ljudi, pa kud mi idemo, di? Pa jel normalno čuti da to, neću se sad na novosti posebno svrtati, ali mi financiramo sa 600-700 tisuća eura ili ne znam čega, propagandu protuhrvatsku, to je govor mržnje, dragi. To nije jedan znanstveno stručni ili medijski nekakav osvrt, pa će se osvrnuti na nekog čovjeka koji je, ne znam, u birtiji opsovao nekome srpsku majku. Ne, oni obračunavaju sa državom, sa Republikom Hrvatskom, sa našom budućnošću. Pa se neko pita kakve to odnose na toj našoj državnoj, toj hrvatskoj strani može ostaviti tako, koliko tu ima nepovjerenja. Ne, vi nas gurate u stanje frustracije i onda se čudimo zašto ovdje na Markovom trgu stoji ograda, zašto se tako u svakoj obljetnici Bljeska, Oluje uvijek ponižava hrvatski čovjek. Kaže taj potpredsjednik Vlade Milošević prije nekoliko, ne mogu ja doći u Oluju, u Knin, meni imam želučane probleme. Pa čovječe, pa di ti živiš? Pa kako te nije sramo? Pa onda, ne znam šta sve, da ne kažem, evo mi slavimo, obilježavamo svoje žrtve, nema njih nigdje. Nema. Ili negdje na margini kažu, pa mi smo isto stradali. Pa jeste stradali, ali kako je to krenulo? Znači, mi Hrvati i Hrvatska država, evo sad smo imali priliku vidjeti, u 2021. smo uložili 300 milijuna kuna za unapređenje odnosa na svim razinama, da se ti odnosi prema svim nacionalnim manjinama poboljšaju i da se taj odnos povjerenja gradi, ali uporno imamo jednu koja stvarno sije čemer, mržnju, koja sve to prevrće, Hrvati nisu dovoljno dobri. Na kraju uvijek ispadne da Hrvati su i dalje koljači, genocidni, mrzitelji, pa ne može to tako. Agencija za odgoj i obrazovanje, ministar iz agencije odnosno ministar znanosti i obrazovanja, sada, dragi Hrvati, financira, za 2 mjeseca će to u Karlovcu biti okrugli stol sa temom, znate kojom? Srbi u NOB-u. Bože dragi, nakon svega, Spajiću, jel ti to možeš razumjeti? Srbi u NOB-u, pa zar nije mogao reći, 100 tema je bilo. Hrvatski Srbi u Domovinskom obrambenom ratu. Srbi, ne znam, sirotinja, bježi izvan Hrvatske, ajde. Srbi kao most povjerenja sa hrvatskim narodom. Ne, oni Srbi, šta? Ali koji Srbi? Da li će tu biti Srbi partizani, Srbi četnici, Srbi belogardejci, Srbi, ne znam, koji, to baš me interesira. I to zlo financira naše ministarstvo. Pa kako to može ići naprijed? Ne može, dragi moji. Znači, mi smo u jednoj šizofrenoj situaciji, s jedne strane, to kao da imate člana obitelji kojem uporno ga na pravi put vodite, ali ne on uporno po svom i uništava vam gospodarstvo i sigurnost i ponos i sve. Hvala lijepo.
Povredu Poslovnika dignuo je poštovani zastupnik Pavić. U čemu je povrijeđen Poslovnik? Članak 238. Samo bi ispravio kolegu Sačića, Milorad Pupovac, on nije nikakav zastupnik nacionalnih manjina što se tiče Srba u Hrvatskoj, čestiti Srba. On je njima jedan veliki teret i to je jedan od najvećih trgovaca u Europskoj uniji koji koristi sredstva iz proračuna da bi kroz te srpske Novosti non stop potpirivao vatru i zavađao normalne ljude koji se bore na svakodnevnoj razini, ne mogu platiti struju, kupiti djeci hranu i poslati u školu. Evo, to je Milorad Pupovac. Hvala. Dobro, to nije bila povreda Poslovnika, pa dobijate opomenu. Kolega Pupovac je isto dignuo povredu Poslovnika, izvolite. Štovani gospodine potpredsjedniče, o zastupniku Pupovcu možete govoriti što hoćete, kolegice i kolege, ali optuživati Srbe kao manjinu koja radi protiv Hrvatske države i to tolerirati ovdje pred vama, gospodine potpredsjedniče, pred vama kolege i zastupnik Kluba zastupnika nacionalnih manjina i da se niko nema potrebe da kaže da je to opasna rabota. Sramota. Ne znam kad ću doći više u ovu dvoranu. Da, dobro. I u ime Kluba zastupnika HDZ-a govorit